Gospodine predsjedniče, uvažene kolegice i kolege saborski zastupnici, dopustite mi da kroz nekoliko rečenica iznesem svoje osobno stajalište, ali i stajalište Kluba saborskih zastupnika HSS-a i HSU-a. Svi mi svjedočimo teškim, možda i najtežim vremenima u našim životima, čak i težima nego kad je bio Domovinski rat. Zbog čega? Zato jer kad je bio Domovinski rat, onda smo imali nekakvu perspektivu slobode, nekakvu perspektivu demokracije, društva koje izgrađujemo, društva za kojeg se borimo, a danas se nalazimo usred svjetske pandemije, nalazimo se na ponoru svjetske, ogromne svjetske ekonomske krize, a mi se u Hrvatskoj ponašamo kao da se praktički ne događa ništa. Slušajući rasprave opozicijskih čelnika, odnosno političara, ali isto tako i vladajućih, stječe se dojam da nitko ne razumije u principu u kakvoj se situacija Hrvatska trenutno nalazi. Gledajući prijedlog proračuna za 2021. godinu, da sad ne banaliziramo, ne idemo iz stavke u stavku, fali jedna riječ, jedna ključna riječ, a to je štednja. Dakle, nema nigdje štednje. Ponašamo se kao da se ništa ne događa, kao da se sljedeće godine ništa neće događati, kao da će eto doći neko sa čarobnim štapićem i riješiti sve probleme u koje ne samo Hrvatska, nego i cijeli svijet srlja, Hrvatska posebno, zato jer će ova kriza pogoditi nas više nego neke druge države koje su se opredijelile na neke druge strukture zaposlenosti, ne samo na turizam ili na stvari koje Hrvatska ima, a koje su, kao što smo vidjeli, imali prilike vidjeti ove godine, vrlo, vrlo osjetljive i mogu uzdrmati cijelu ekonomiju. Zanima me da li postoji volja i nadam se da će se u danima, tjednima ili mjesecima koje dolaze ipak naći volje da se stave glave skupa, svi političari i vladajući i opozicija, i da se pokuša naći model kako prevladati ovu krizu i kako što prije i što bezbolnije iz nje izaći, a na ovaj način, prozivajući jedne druge, to bojim se da neće biti nikako moguće. Nadam se da će do toga doći, to je ne samo prijedlog, to je apel nas saborskih zastupnika HSS-a i HSU-a i nadam se da će vladajući isto tako i ostale kolegice i kolege uvidjeti nužnost takvog jednog smjera. Još bih rekao dvije rečenice, na neki način replicirao i složio se sa gospodinom Mlinarićem koji je govorio prije mene u velikom dijelu, s time da bih dodao, pošto mi je dosta dobro poznata situacija, jer imam brojne prijatelje koji su bili branitelji Vukovara na istaknutim pozicijama, želio bih apelirati na njega kao na neupitnog heroja Domovinskog rata, kao i na ostale, da se upitaju kako to da u Vukovaru nije samo bilo 2000 ili nešto preko 2000 žrtava, nego je bilo oko 2000 nešto manje branitelja. To je jako dobro da poznata činjenica, a isto tako je dobro poznata činjenica, citirajući riječi Branka Borkovića, mladog jastreba, da u Vukovaru danas ima 6.500 braniteljskih mirovina. Pa dajte ta imena i prezimena, pa to su ljudi koji sramote vas, koji ste branili Vukovar, koji sišu državni proračun već 25 godina, a očito će to raditi drugo. To je jedna sramota i za Vukovar, i za hrvatske branitelje, i za sve. Hvala.